ponudili su joj dva rješenja. Znači, sljedeći tjedan Donji dom Britanskog parlamenta mora odobriti sporazum o Brexitu koji je dogovoren u studenom 2018. godine. Ako to ne učini, što nije baš pretjerano izgledno, morat će milom ili silom otići iz Europske unije do 12.4. Ako slučajno i kojim čudom bude prihvaćen, znači da im odobrava do 22.5. odgodu Brexita da pronađu nekakvo kompromisno rješenje i oni sa britanske strane prije napuštanja Unije. Pitanje ostavke Therese May je vrlo realno, jer ona u bilo kojem trenutku zapravo može zaključiti da se umorila od borbe s vjetrenjačama, da se umorila da je bude dežurni krivac za svo zlo što se trenutno događa i da joj svi to predbacuju. Ona može podnijeti ostavku i dati ili nekome iz redova tvrdolinijaša u Torijevcima poput Borisa Johnsona ili Jacoba Rees-Mogga da preuzmu kormilo i da probaju prema svojim uvjetima izaći iz Europske unije, što bi raskrinkalo brexitovce takozvane, ili srušiti vladu i raspisati prijevremene izbore. Mislim da se dogodilo to da su oni i dalje uvjereni u činjenicu da su oni britansko carstvo. Mislim da su ušli u cijelu tu priču misleći da su dovoljno jaki da mogu sami protiv svih i onako po uvjetima točno kako njima odgovara, da uzmu što im paše, da odbiju ono što im ne paše. I da su u nekom trenutku shvatili da to nije realno i to je shvatio samo jedan dio britanskih političara. Drugi dio i dalje ide glavom kroz zid, drugi dio i dalje pokušava provući nešto što u potpunosti nije realno, a to je tvrdi Brexit, to jest izlazak bez ikakvog sporazuma. To svi ekonomski analitičari smatraju da će biti ekonomska katastrofa gotovo za cijeli svijet. Europska unija gubi jedno od najvećih ekonomskih sila, jedno ogromno tržište i jednu ogromnu globalnu silu koja je mogla biti veliki faktor u vanjskoj politici također. Gubi jako puno građana i dobiva nove probleme. Ovo je bio prvi i jedini slučaj da su EU27, znači preostalih 27 članica, bezrezervno davale podršku Irskoj, čak i na uštrb svojih vlastitih ekonomskih interesa, primjerice Njemačka, koja je definitivno najveći gubitnik Brexita radi automobilske industrije. Ona je na uštrb svojih ekonomskih interesa podržala bezuvjetno pitanje irske granice. I to je osnažilo Irsku, to je osnažilo podršku Europske unije u Irskoj, koja u ovom trenutku, ako se ne varam, iznosi oko 90%. Znači, nikad podrška Europskoj uniji nije bila veća, nego kad su Irci dobili podršku u ostalih 26 zemalja da se suprotstave svom velikom neprijatelju Londonu. Premijer Plenković je tijekom samita Europskog vijeća jučer izašao javno prvi puta sa službenim stavom Hrvatske i mi se zalažemo za odgodu Brexita pod uvjetima. Iako je Hrvatska inicijalno stav bio da nemamo nikakve uvjete glede odgode Brexita, očito je jučer tijekom samita bilo postignuto kompromisno rješenje koje smo mi prihvatili, tako da sada službeni stav Hrvatske odgovara službenom stavu EU27 zemalja.